Mostarska deponija je na izmaku kapaciteta ako ostane bez dodatnog širenja, koje je bio predvidio plan prilagodbe i zatvaranja. Sud ga je međutim osporio kao i okolišnu dozvolu temeljenu na tom planu. Grad se nalazi u jednoj vrlo teškoj situaciji, u nekom vrlo kratkom vremenskom periodu građani, odnosno javna preduzeća grada Mostara neće imati gdje dovoljiti svoj komunalni otpad. Grebović kaže kako je plan predviđao i ugradnju pročistača otpadnih voda te sanaciju postojećih ploha. Otvorile bi se još dvije kako bi grad imao gdje odlagati otpad idućih 5 godina, dok se ne osigura drugo rješenje, a postojeća deponija potom zatvori. No građanskoj inicijativi jedna se tiče, to nije bilo prihvatljivo, zbog čega su i podnijeli tužbu koju je sud uvažio. Mi se zalažemo, dakle, da budemo jasni, za zatvaranje deponije. Nema novih ploha, nema novog proširenja deponije. Ova deponija je prevršila sve svoje mjere, ona jednostavno više ne može primati otpad. U inicijativi očekuju da se odlaganje otpada odmah obustavi ili će poduzeti blokade, zbog kojih su ranije sudski kažnjavani. Jedan od osnivača inicijative, Omer Hujdur, u međuvremenu se i politički angažirao, te postao zastupnikom u Županijskoj skupštini. Činjenica da je njegova stranka dio nove široke koalicije u BiH ohrabruje ga i po pitanju deponije. Pitanje regionalne deponije je pitanje federalnog karaktera i očekujem, naravno, ako preuzmu vlast ili to ministarstvo, ova ekipa iz Osmorke, da to pitanje bude riješeno po hitnom postupku, znači rješenje da se nametne u roku mjesec, dva dana nakon preuzimanja vlasti. Smatra kako kandidatski status za Europsku uniju otvara nove regionalne prekogranične mogućnosti rješenja. U međuvremenu odgovora nadležnih još nema. I u Mostarskoj gradskoj upravi i Federalno ministarstvo okoliša kažu kako tek detaljno moraju proučiti samu presudu kako bi mogli odlučiti o daljnjim koracima. Grad i Ministarstvo okoliša su u komunikaciji te će uvjeravaju postupiti sukladno sudskoj presudi. Ona se bavila zakonskim procedurama, a ne stručnim rješenjima, pa bi u skladu s time doznajemo trebao biti odgovor. Ključno je, poručuju iz obje institucije, osigurati redovit odvoz otpada iz grada. Ivan Pavković, Al Jazeera, Mostar.